VeChain, Vet, 36. mjesto po koji market capu 1 milijarda i 400 milijuna dolara market cap unutra što me oduševilo? Zašto me oduševilo i zašto mislim da je jedan detalj koji sam vidio u njihovom novom roadmapu koji su objavili nešto što me oduševljava. Biću kratak inače ne bavim se puno sa Vetom sa ViChainom ovdje na kanalu. Međutim ovo je jedan detalj, jedan okidač koji ono kaže u čovječe. Vidi ovo, ovo bi moglo biti budućnost. Vi koji pratite VET, vi koji pratite VeChain, znate što se sve izdogađalo, unatrag godinu dana, onda znate što su sve radili u Beru, što su radili u prošlom Bulu, onda znate koliki je potencijal ovog projekta i tako dalje. Međutim, jedan detalj mene oduševljava i zato u ovom kratkom videu nećemo zaista dugo, ostanite slobodno do kraja. Bavit ćemo se sa vetom VeChain, trenutno cijena 0.02043, 5.7% skok gore, kad gledamo na 7 dana, jedan lijepi skok sa 0, 0.16 na 0.020, 0.21 ovdje u ovom trenutku je gore išao. Tako da ljudi koji su uzimali ovdje, naravno da su uzeli i oni neke, neke lijepe profite. Kad to pogledamo od njegovog samog početka, e onda vidite gdje je bio i gdje je sada, znači više nego x10, je išao dolje, sad je na nekim svojim novim početcima. Međutim, ne znam da li ste zakačili, niste zakačili ovu objavu od VeChain Foundation na, na Twitteru. Znači, oni su objavili full roadmap za 2023. 2024. godinu i dosta toga je tu navedeno. Međutim, ja bih volio obratiti pozornost na, na jedan detalj koji je meni osobno Uh, jako lijepo legao i mogu vam reći, ono znate kad, kad možete vizualizirati stvari ja sam ovaj dio točno vizualizirao doslovno, oni imaju ovdje jako puno detalja puno sitnica, puno toga planiraju za cijelu ovu godinu i za, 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 za taj prvi kvartal 2024. godine međutim dio koji je mene oduševio je u drugom dijelu ove godine ovaj smart city uh, ekosistem, znači ko zna imalo materiju, onda zna o čemu se ovdje radi i u kojem pravcu vi čen želi ići kroz ovaj ovdje dio Smart City ekosistem. Znači, pametni gradovi, to je budućnost. Znači, zamislite sada da imamo grad, neću sad reći New York 20 miliona s okolicom ili London 20 i nešto milijuna s okolicom, ne znam gdje vi živite, ali zamislite, vaš grad koji ima nekoliko stotina tisuća ljudi, želi jednostavno imati svoj ekosustav gdje će biti umreženo, znači e, e, svi semafori, e, e, internet, e, e, ovi zeleni valovi, kako se to zove, na, na, na križanjima, e, podhodnici, autobusne stanice, e, mjerači, e, tamo e, brzine, e, kamere, video nadzori, Uh, stanice vlak, u koliko sati vlak dolazi, kad dolazi neki autobus, od koje do koje stanice, koliko treba, cijeli znači jedan, jedan sustav, znači cijeli grad da funkcionira na blockchainu i oni se odluče, idemo u taj korak, treba nam neki pouzdan partner i onda kažu, čekaj malo, VeChain ima već sve gotovo, sve trebamo samo potpisati ugovor sa VeChainom i idemo to sve napraviti na VeChainu. Tako ja zamišljam, tako ja vizualiziram taj sustav pametnih gradova, pametnih zgrada, znači doslovno tamo e, cijeli jedan sustav e, parkinga, naplate parkinga, e, solarnih elektrana po krovovima zgrada, e, napajanje zgrada, grijanje podova, nemam ti ja pojma što sve ne, cijeli jedan sustav koji objedinjuje taj jedan pametni grad i sustav funkcioniranja pametnog grada oni planiraju ponuditi gradovima na vičenju. I sad, ok, super je taj primjer na vašem nekom malom gradu gdje vi živite. Što kad krene Sydney, što kad krene New York, kad krene Washington, kad krene Paris, London, Brisel, Berlin, Frankfurt, što kad krenu megagradovi, Dubai, Hong Kong i tako dalje što bi onda mogli očekivati u budućnosti koja dolazi. I zato ovaj jedan detalj, evo recimo meni je okidač, meni je okidač da razmislim da li je možda vrijeme da nešto sitno uđem, ne puno, ali nešto sitno da ispoštujem informaciju, da ispoštujem V-chain, da ispoštujem VET i da po bilo kojoj cijeni, nebitna je sada cijena, bitna je budućnost, bitan je projekt, bitan je smjer u kojem on ide, da kažem, idem nešto staviti unutra. Ali to je naravno samo moje osobno mišljenje. Nije financijski savjet, nije kripto savjet kao ništa na ovom kanalu. Pretplatite se ako još niste, dajte like ovom videu, odaberite još neki video tu koji ćete pogledati nakon ovoga. A mi se vidimo uskoro već u idućem.